I evo nas za kraj na zagrebačkim jezerima Savice. Dok sa 20% BDP-a u turizmu i nabujalim nekretninskim kreditima dostižemo nove vrhunce iluzionizma, postavlja se pitanje tko će, koliko i kako u možda ne tako dalekoj budućnosti putovati. Primjerice, dok mi još uvijek nismo prešli iz faze ushićenog brojanja stranih tablica na granicama u fazu ushićenog brojanja avionskih linija i čarter letova, na svjetskim se turističkim sajmovima otvara rasprava o tome hoće li 21. stoljeće donijeti regionalizaciju turizma i putovanja zbog ekološke štetnosti avionskog prijevoza. Hrvatska danas otkriva takozvanog novog turista. Učimo tako da on voli kraća, vremenski i financijski ekonomična putovanja u više navrata tijekom godine, da ga ponajprije zanimaju autentična obilježja destinacije, lokalni proizvodi, minimalni eko-otisak itd. itd. O tom je novom turizmu, međutim, pisano još 1980-ih. Što ako nam u budućnosti, kad nam voda klimatskih promjena, doslovno i metaforički, dođe do grla, neki dekret iz Brisela ili svjetske krizne vlade donese prinudni socijalizam, ograničenja potrošnje, kretanja, ishrane, ukratko svega onog u čemu uživamo danas. Ako tada budu putovali samo super novi turisti, duhovno zahtjevni putnici, poput učenih pustolovnih glava iz 18. stoljeća, njih će isto biti 20, 50, možda 100, možda 200 milijuna. No, što ćemo i mi moći ponuditi? Redukcije vode? Ugodnih 40 stupnjeva u hladu i 30 u moru. Pogled na brdo načičkano napuštenim betonskim višekatnicama. Znate, tu su vam nekad ljetovali Poljaci, ma divni ljudi. Ako mislite da je sve ovo nemoguće, pitajte bilo kojeg bivšeg radnika, bilo koje bivše tvornice. Je li prije 30-40 godina mislio da će mu radno mjesto danas biti hrpa ruševina? Postoje naravno i obratni primjeri. U ovoj knjizi također opisani. Utvrde i cijeli gradovi, podizani za potrebe žalosne višestoljetne industrije rata, danas su neka od najljepših pa i najnaprednijih mjesta u Hrvatskoj. Na kraju, budućnost potrošačkog društva mogla bi donijeti i masovnu kulturu prinudnih putovanja, migracija uzrokovanih ekonomskim, klimatskim i ratnim uvjetima. Što ćemo ponuditi tim ljudima koje danas doživljavamo kao prijetnju? Do koje mjere razumijemo njihovu, ali i vlastitu polaznu točku tih budućih odnosa? Zašto bismo mi imali, a oni ne, pravo na potragu za boljim životom? Za životom bližim onom što upijamo putem Instagrama, Facebooka ili, ajme majko, TikToka. Na posljetku, nisu naše sudbine baš tako udaljene. I Rudolf Bičanić, jedan od hrvatskih zaboravljenih genijalaca, tijekom svog puta po pasivnim krajevima 1935. uočava tragediju razvoja koji u seljačku kolibu donosi iPhone prije nego struju i pismenost. Ipak je porazna činjenica za današnju građansku civilizaciju da je uspjela da upozna selo sa noćnom pomadom prije nego li sa gvozdenim plugom i abecedom. Napredak sa takvim redoslijedom ne zaslužuje da doživi drugo nego slom, piše Bičanić. A poučeni iskustvom jalovih, a okrutnih slomova, Rudolfu poručujemo oladi malo. A sebi postavljamo pitanje kako doprinijeti rješavanju problema koje će budućnost prema svemu sudeći donijeti. Imaju li hrvatska povijest, kultura, te općenito iskustvo boravka u Hrvatskoj što ponuditi na tom planu? U teoriji jako puno. Nismo jedina takva, ali jesmo među rijeđim zemljama koje na malom prostoru objedinjuju zemljopisna
i kulturna iskustva različitih, dijelom i nepomirljivih civilizacija. Vjekovni život na Šavu upoznao nas je sa svim njegovim varijantama, ograničenjima i mogućnostima. Imamo iskustvo i renesansne palače i kmetske kolibe, i građanskog jet seta i socijalističkih upravljača. U kontekstu svijeta koji dolazi, možda i najvažnije, imamo iskustvo i Dubrovčana i graničara starih. Vjerujemo da ne treba dva put crtati da su od stražara bolje prošli tumači i posrednici, sposobni uživjeti se u svaku perspektivu, a istodobno zadržati odmak. Razumije se. I proviziju.